Ja sam Sveto Danilović, osnivač i voditelj muzeja Pick and Pock. Što reći, evo, imali smo upravo pred jedno pola sata posjet prvog čovjeka u Hrvata, predsjednika Ivu Josipovića. Osobno sam počašćen što sam ga imao priliku provesti kroz muzej. Sam njegov posjet je jedno svojevrsno veliko priznanje i našem dosadašnjem radu i iskreno rečeno, ovako lagano smo, osobno sam i ponosan što sam ga i upoznao i imao tu čast da ga provedem kroz muzej. Što je predsjednika najviše zanimalo iz ponude muzeja? Pa tu su mu se osvježile nekakve sjećanja iz prošlosti, spominjao je svoje računala, znači od Sinclaira, Commodora i Atarija, posebno za Atari je bio vezan i naravno kao glazbenik je stvarao na Atariju, znači oko 90. godina. Obećao nam je donirati svoje računala iz podruma, ono, poklon naravno nećemo odbiti kad ih dobijemo, jer to će samo biti još jedno priznanje i obogaćivanje fundusa muzeja Pick and Pock. Je li možda spominjao i kakve druge donacije? Osobno ne, ovako, dosta mi se učinio samozatajan, a s obzirom da, pa sam ja to malo potencirao i lagano šapnuo na uho, pa dobro, predsjedniče, kako se dobivaju sredstva od vas? Je li odgovorio? Da mu pošaljem jedan lijepi mail. A lijepi mailovi inače vrata otvaraju, pa su tako otvorili i vrata Commodora. Pa da, evo, znači poslije još jednog, poslije Ryanairovog uvrštavanja u top 50 destinaciju, jednostavno Pick and Pock nije još do duše to sve realizirano, ali imamo usmeno, znači, obećanje od predsjednika uprave tvrtke Commodore USA od, čini mi se, 13.7. unazad jedan dana Pick and Pock će biti bogatiji za nove verzije Commodora, to jest predsjednik uprave Commodora se obavezao da će svaki novi proizvod jedan primjerak poslati u Pick and Pock, isto tako je i obećao nekako i financijski poduprijeti ovaj program. Naime, sve je počelo naravno bezazleno, u principu ja imam nekakav moto da me ništa nije ono sram, da treba u životu sve pitati, probati, poslao sam mail gdje sam im čestitao, stvarno od srca, ono, bilo mi je drago vidjeti da se taj Commodore ponovo proizvodi, mada to nema veze naravno sa onim starim Commodorom. Ukratko sam upisao u tom e-mailu što je Pick and Pock, što se stvara Pick and Pock i koja je njegova funkcija i nakon jednog mjesec dana dobio sam odgovor u kojem nas gospodin Barry Altman počašćuje, znači i financijski i sa novim proizvodima. Inače, ako smijem samo reći, onako, dosta je, baš sam se danas sjetio, pročitao sam na netu, inače bi trebao takve stvari kao voditelj pamtiti. Naime, 27. prije dvije godine smo imali jednu obljetnicu spuštanja na mjesec, Picket Moon se zvalo. Evo, predsjednik Josipović se spustio ne na mjesec, nego u Pick and Pock. Pa evo, recimo, za iduću godinu smo isto pokušavamo napraviti jedne programe, čak i vezane za Josipa Broza Tita, ondašnjeg predsjednika Jugoslavije. Ono, inače, tu stojimo baš pored ove slike koje smo uspjeli spasiti doslovno iz smeća. Ovo je jedna jedina fotografija Josipa Broza kako prima iz ruke ondašnjeg direktora prvi kalkulator u Europi, Digitron DB800. Inače, s obzirom da nismo stvarno imali nekakve informacije koje je ovu sliku napravio, ko su ti ljudi na toj slici, stupio sam u kontakt sa kustosicom Muzeja historije Jugoslavije u Beogradu. Iduće godine u planu nam je realizacija programa Elektronika Josipa Broza Tita. Naime, poslao sam im upit koje sve elektronske uređaje Muzej historije Jugoslavije u Beogradu posjeduje. Da li su to voljni posuditi, da možemo organizirati jednu izložbu u suradnji s njima. I tako da nam je sljedeći program u 2012. jedan od programa bi bila EJBT, to jest Elektronika Josipa Broza Tita.